Drage učenice, dobrodošle na još jedan sat prirode i društva. Zadnji puta naučili ste nešto o tvarima i njihovim svojstvima, a danas je došao red na cjelinu i dijelove. Ono što će ti trebati za početak našeg sata prirode i društva jest crvena bojica. Uzmi ju i zaokruži dijelove od kojih se sastoji ova igračka kamion. To može biti nekoliko dijelova, 2, 3, a može biti i više. Čemu služe pojedini dijelovi prikazane igračke, one koje si ti zaokružila? Ja sam primjerice zaokružila svjetla, stepenice, vjetrobransko staklo, ovu veliku prikolicu kipericu i kotače, stražnje, ali naravno mogli smo zaokružiti prednje, potom smo mogli zaokružiti dimnjak, recimo vrata i slično. Čemu ovi dijelovi služe? A što bi se dogodilo kada bismo maknuli neke dijelove te igračke? Znate li? Naime, možemo reći da je ova igračka kamion jedna cjelina. Cjelina se sastoji od dijelova. Različite cjeline možemo raščlaniti na manje dijelove, a od dijelova možemo sastaviti cjelinu. Cjelina i njezini dijelovi imaju različita svojstva. Pogledajte još neke primjere cjelina i dijelova. Na prvoj sličici nalazi se razredna zajednica koja se sastoji od učenika, učenica i učiteljice. To naravno može biti i učitelj. Potom šuma koja se sastoji od drveća. Kuća se sastoji od prostorija. A ovdje imamo i jedno osvježavajuće ljetno piće, limunada, koja nastaje miješanjem limunova soka, vode i šećera, te na kraju brašno koje nastaje mljevenjem pšeničnog zrnja. Vaš sljedeći zadatak je promotriti predmete oko sebe i odabrati jedan predmet. Imenujte ga i recite od kojih je dijelova taj predmet načinjen. A što ako vas pitam od kojih bi dijelova mogle sagraditi kućicu za ptice? Od kojeg bi to materijala bilo? I recite mi još što ste jutros doručkovale? Od kojih se dijelova sastojao vaš doručak? Ja sam primjerice pojela zobene pahuljice i jednu jabuku. Sada možete otvoriti svoje bilježnice, napisati naslov cjelina i dijelovi. Cjelina se sastoji od dijelova, a od dijelova možemo sastaviti cjelinu. I prelazimo na radnu bilježnicu, otvorite 92. stranicu. 92. i 93. stranicu ću vam ja malo pomoći riješiti, a preostale dvije će vam ostati za vas, odnosno da vi malo razmislite i odgovorite. Pa idemo zajedno riješiti prvi zadatak, od kojih je dijelova izgrađena kuća prikazana na slici. Upisat ćemo nazive dijelova u prazne okvire, a vi ćete objasniti čemu oni služe i zašto su važni. Prvo idemo vidjeti što je ovo. To je dimnjak. Zatim, ispod toga nalazi se krov, jel' tako? Ovo je prozor. Zatim, znam da vam ovo sigurno nije teško. Sada, kako nazivamo ovaj dio ovdje koji nam je označen? To je rukohvat. Imamo ga i u našoj školi. I na kraju ovo su stepenice. U drugom zadatku djeca su se igrala raznobojnim kružićima. Koje su cjeline djeca sastavila od kružića? Naziv svake cjeline upišite u prazan okvir.
Pa lako možete primijetiti da se u prvom slučaju radi o grožđu. Pokraj toga nalazi nam se leptir, zatim cvijet i na kraju sunce, iako netko može pomisliti da je ovo i zvijezda. Treći zadatak kaže od kojih bi sastojaka mogla pripremiti juhu. Odabrat ćete slike sastojaka iz priloga 14 koji se nalazi na kraju vaših radnih bilježnica i nalijepiti ih u prazne prostore. Objasnit ćete svoj odabir. Pa evo i ja sam odabrala svoje sastojke za ukusnu juhu, povrtnu od raznog povrća, no prije toga mi treba voda. Zatim stavit ću u svoju juhu malo mrkvice, potom graška, krumpira, cvjetače, soli, začinit ćemo našu juhu, luka i malo tikvice. U prilogu su preostali još paprika i kukuruz, možda netko voli juhu i od toga, no sigurna sam da juhu ne možete napraviti od žlice, vilice i noža, jel tako? Kao što smo se dogovorili, 94. i 95. stranicu ćeš riješiti sama, odnosno uz pomoć roditelja, braće, sestara. Četvrti zadatak kaže da promotrite slike i odgovorite koji dijelovi nedostaju i zašto su ti dijelovi važni za cjelinu. Potom, peti zadatak je istraživački, ono što vi najviše volite. Za njega će vam biti potrebna čaša brašna, jedna žličica soli, pola čaše vode i plastična posuda. Pitanje je što ćemo dobiti miješanjem sastojaka. Znaš li možda? Prije toga trebaš promotriti, pomirisati i opipati svaki od tih sastojaka i zapisati kakve je boje, mirisa i na dodir naši brašno, sol i voda. Pretpostavite možete li miješanjem tih sastojaka dobiti nešto što je drukčije od njih. I zapiši, pretpostavljam da ćemo miješanjem sastojaka dobiti. Što misliš? Što bismo mogli dobiti uz pomoć ovih sastojaka? Postupak tijekom rada je sljedeći. U plastičnu posudu stavi jednu čašu brašna i jednu žličicu soli, izmiješaj sastojke žličicom, dodaj pola čaše vode i na kraju ponovno sve izmiješaj žličicom. Što si to dobila?